Za nogometaše Pocrkavlja ova jesen u prvoj županijskoj ligi Istok nije previše uspješna. Razloga ima nekoliko, a to je da su u prvih 8 kola 5 utakmica igrali u gostima, a samo 3 na domaćem terenu. Drugi je da su im tijekom jeseni pojedini igrači otišli na rad u Njemačku ili imaju druge privatne obaveze. Treći razlog su ozljede igrača, pogotovo najboljeg strijelca Mateja Plivelića. Stoga nogometaši Pocrkavlja nakon 8 kola u istočnoj skupini prve županijske lige zauzimaju 11. mjesto sa 6 bodova. Na domaćem terenu pobijedili su Tomicu s 2-1 i Gundice s 3-1, dok su jedini poraz u Pocrkavlju doživjeli od Graničara i Slavonskog Šamca i to sa 4-1. Od gostujućih utakmica dobre partije pružene su u Gornjoj Bebrini, u kojoj je tek u drugom poluvremenu doživljen poraz sa 1-0, i u Jarugama, u kojima su na poluvremenu imali 1-1 i veliku prigodu za vodstvo. Slično im se dogodilo prošli vikend u Starim Perkovcima, u kojima je kod 1-1 Zvonimir Šarić pogodio vratnicu, a onda je domaćin kaznio taj promašaj i zabio za pobjedu sa 2-1. Da novi trener od ove sezone, Željko Hrušovski, nije imao sve te pehove, jamačno bi se nogometaši Pocrkavlja borili za gornji dio prvenstvene ljestvice, gdje su ih mnogi vidjeli. Da nisam čuo njima sve dobro, da su dobra sredina, hoće raditi, dobri ljudi i tome, inače htio sam se malo odmoriti, maknuti iz sporta, ali evo, strašno sam ljut i malo mi je teško, neću komentirati suđenje, čak mislim da je u većini bilo dobro, međutim, tri najgrublja starta na mom najboljem igraču i povreda igrača, mislim da to nije, to je jedino bacilo, kako da kažem, mrlju na ovu odličnu utakmicu. I žao mi je što je povrijeđen igrač, morao je napustiti teren. Na početku sezone u Pocrkavlju su bila 23 igrača, dok ih je sada jedva 16. Uz trenera Hrušovskog, od novih igrača ovo ljeto došao je odlični vratar Josip Knežević, koji je bio u Garčinu, dok je izbog Danovaca stigao stoper Mateo Blažević. Iz susjednog Zdenca u klub se vratio Josip Sarajčić, a iz Pletenice Matej Plivelić. Ove jeseni zbog odlaska u Njemačku pa privatnih obaveza i ozljeda, izvan momčadi su Mateo Barbarić, Gabriel Tomljenović, Davorin Baračević, Želimir Janković, Ivan Medić, Tihomir Janković i Matej Plivelić. Najbolji strijelac Pocrkavlja Plivelić ovo ljeto vratio se u klub istreće ligaša Pleteničke Slavije. Iza njega je kup utakmica u Brodskom Vinogorju prije početka prvenstva bila kobna, budući se na njoj teško ozlijedio. Iza njega je završen prvi dio sezone. Pa evo, mi potiho radimo puno parom, trener odličan, iskusan i stvarno ne možemo se požaliti. Ekipa odlična, uigrana, već smo znači dugo tu zajedno, evo ja sam se tu vratio i stvarno, iskreno jedva sam i dočekao da se tu vratim jer stvarno ekipa je fantastična. Radimo dobro, to se vidi na rezultatima, međutim kažem, treba raditi, nastaviti dalje i nadam se da će to biti sve dobro. Oporavak od operacije Mateja Plivelića ide u najboljem smjeru, te se on nada da bi još i mogao zaigrati ove jeseni na posljednje dvije utakmice. Međutim, za njega bi bilo bolje ne žuriti, već da spreman uđe u zimske pripreme kako bi na proljeće dao svoj maksimum. S obzirom da prvih 5 klubova od nove sezone idu u jedinstvenu prvu županijsku ligu, već sada nogometaši Pocrkavlja imaju 9 bodova za ostatka. Tu razliku do kraja ove jeseni momčad trenera Hrušovskog pokušat će smanjiti, a onda od proljeća, kada im se vrati Plivelić i još neki igrači uz naravno povoljan raspored i više domaćih utakmica ući u borbu za gornji dio prvenstvene ljestvice. Pa ja se nadam da će liga biti izuzetno zanimljiva i napeta do zadnjeg, ali to je čini draž i to da se borimo, da damo sve od sebe pa ćemo vidjeti. Pa ja ne mislim davati neki poseban prioritet jer mi nismo ekipa koja igra neki omramen, igramo nogomet, želim se nadigravati, želim pobijeti, tako da i kod kuće u gostima mislim da bi trebali igrati napadački. Mi nismo favoriti glavni, ali među prvi 5 ja se nadam da ćemo sigurno izboriti. Kao što i svi imaju taj cilj ulazak među top 5, mi se isto također nadamo tome, ali kažem, bit će jaka liga, stvarno svi su klubovi dobri, svi imaju tog možda nekog jednog pojedinca koji može odlučiti susret, tako da kažem, bit će zanimljivo jako. Kandidata je previše, čak nas smo prošle godine puno više i stvarno kažem, ja vjerujem da će biti do zadnje kola, da će biti ulazak za top 5, bit će stvarno fantastično. Vinogorac smo danas upoznali, igrali smo s njima prijateljsku, Gundice ne poznamo, ali vjerujemo isto da su jaki i da neće biti lako s njima. U sutrašnjem 9. kolu istočne skupine prve županijske lige nogometaši Pocrkavlja od 15:30 na domaćem će terenu ugostiti u susjedskom derbiju Podvinje.